Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Gradonačelnica Siska obišla je radove na prometnoj infrastrukturi u sisačkom naselju Galdovo. Ondje su pri kraju radovi na uređenju Neretvanske ulice, no u Galdovu u istoimenoj ulici i u neposrednoj blizini spoja s Poljskom radi se i novo autobusno ugibalište i to s nogostupom i biciklističkom stazom. Mještani sisačkog naselja Galdovo prezadovoljni su što su nakon nekoliko desetljeća dočekali postavljanje asfalta u Neretvanskoj ulici. Super, super, prezadovoljni smo nakon 50 godina skoro, prašine i svega. Sad smo stvarno najsretniji valjda na svijetu. Još ovo malo godina što imamo i tako da će nam biti jako lijepo. Sad imate lijepu šetnicu, očekujete i novu izgradnju ovdje možda? Pa da, mislimo da. Mislimo da će se nešto preokrenuti, da će ljudi graditi kuće. Prekrasan dan, idealan za obilazak aktivnih gradilišta. Gradilišta neki su pri kraju, neki su još u tijeku. U Galdovu danas obilazimo Neretvansku ulicu i iza toga ugibalište koje radimo u Galdovačkoj ulici. To su samo neki od problema koje rješavamo. Evo, gospođa koja živi u Neretvanskoj je rekla da su evo samo 50 godina čekali na ovaj asfalt. Ono što me posebno veseli, što smo čuli od gospođe iz Poljske ulice, da je prometnica već uvelike u potrebi na zadovoljstvo svih stanovnika okolnih ulica i dobili smo dakle naznake da će se u ovoj ulici graditi nove obiteljske kuće, novi obiteljski domovi, što znači da će biti i novih stanovnika i da će biti novih korisnika osnovne škole, novih korisnika novog vrtića. Do potpunog završetka radova u Neretvanskoj ulici preostaje još malo posla. Napravili smo prometnice u dužini 284 metra, širine 3 metra. I sam još moramo bankine i gotovi su radovi. Koliko su inače dugo trajali radovi? Započeli smo 3.5. i znači s ponedjeljkom završavamo radove. Prije godinu dana točno negdje sada dogovorili da se to naveliko realizira na zadovoljstvo svih Galdovčanki i Galdovčana i da je ovo tek početak onog što će sve raditi u Galdu u narednih 3 godine. Svakako da nije bilo velikog projekta odgojno-obrazovnog kompleksa Galdovo koji je pokrenuo zapravo kao svojevrsni zamašnjak i sve ove ostale investicije, bilo bi ovo rascjepkano na puno više godina, ali sada nekako vuče sve jedno za drugim. Pa je logično kada smo sada napravili Neretvansku, kada radimo ugibalište na Galdovačkoj, da sljedeće godine krenemo i sa Poljskom ulicom i darujemo im taj dugo očekivani nogostup kako bi sva djeca sigurno mogle doći do Galdovačkoj i potom doći do nove škole, odnosno do novog vrtića. Vjerujem da ćemo sve što smo obećali Galdovčankama i Galdovčanima i ostvariti. Ako ne, dakle, ove godine, onda u sljedeće 3 godine, sigurno. Dodajmo tome kako je ugovorena vrijednost radova na Neretvanskoj ulici 337.000 kuna s PDV-om, dok su radovi na ugibalištu u Galdovačkoj ulici ugovoreni na iznos od 550.000 kuna s PDV-om. U blizini škole i nogometnog igrališta u Budaševu svečano je otvoreno novo dječje igralište. Igralište je jedno od 3 dječja igrališta u Sisačko-moslavačkoj županiji koja se uređuju iz donacije Crvenog križa Bosne i Hercegovine. No ulaže se i u uređenje svlačionica tamošnjeg nogometnog kluba. Uređenje svlačionica BSK Budaševo ulaganje je koje je najviše razveselilo tamošnje zaljubljenike u nogomet, a njih je puno u svim dobnim skupinama. Malo za napredak, malo da se probudilo, da se nešto mijenja, da nešto napreduje, da se nešto nadograđuje, odnosno to je sve postojalo i sve je to bilo i funkcioniralo, ali onda je došao potres, došlo je svašta nešto. Unatoč svim problemima ne nedostaje zanimanja za nogomet u ovom sisačkom naselju, poznatom i po nogometnom turniru Ulica. Ulaganje u svlačionice poklon je i za veliku obljetnicu. Prvo, ove godine slavi 90 godina postojanja, to je već jedno što znači ovo mjesto, znači konstantno je u funkciji okupljanje svih uzrasta, znači malih, velikih, starih, ženske ekipe, svega, znači sve što ima volju i želju, pa nebitno je li to bilo vezano za nogomet, ali što može se u klubu odraditi i oko kluba. I evo sad i ovako dječje jedno malo igralište, znači sve. Znači tu je onak, evo,
To je centar, znači na dobrom smo mjestu, to je prednost, to je velika stvar za ovo mjesto. U Budeševu se sva događanja, zanimljiva sportska, kulturna, školska, priješkolska, poslješkolska odvijaju na potezu na kojem se sada nalazimo. Tu je i osnovna škola, tu je i sportska dvorana, tu je crkva, tu je dobrovoljno vatrogasno društvo, društveni dom i 90 godina mlado, dakle, nogometni klub koji okuplja veliki broj djece iz Budaševa i okolice. Stoga nam je zaista bilo zadovoljstvo izaći u susret njihovim zahtjevima da slučionice koje su bile već dotrajale, ali su i pretrpjele oštećenja u potresu i kasnije i poplavu, da osiguramo svoj toj djeci, ali i mladim sportašima i rekreativcima da imaju funkcionalne slačionice. Potrudit ćemo se i da im nabavimo nove tribine, budući da su ove stare dotrajale i više nisu po standardima sigurnosnim. Središte mjesta sada krasi i novo dječje igralište. Zahvaljujući donaciji Hrvatskog crvenog križa osigurali smo ovdje gdje se najviše djece okuplja i novo dječje igralište, a u tijeku i projektiranje parkirališta, tako da će svi roditelji koji dolaze ovdje i dovoze djecu bilo na trening, bilo na neku aktivnost u školu ili čekaju svoje mališane, imati mjesto gdje parkirati, a i kada Budaševčani imaju svoj poznati u cijelom Sisku turnir ulica ili kada imaju dječju proslavu nove godine, sada će za sve biti puno bolje organiziran prostor. Sve su to uvjetno rečeno male investicije, ali ovakvoj zajednici i Budaševu jako puno znače. Kada riješimo ove stvari, ostaje nam još poboljšati cestovnu infrastrukturu u Budaševu i naravno svi željno iščekujemo Sisak 2 kada bi Budaševo trebalo dobiti i dugo godina željno iščekivanu odvodnju, dakle, i naravno nove vodovodne instalacije. Dodajmo o tome kako je uređenje i nabava sprava za novo dječje igralište u Budaševu ukupne vrijednosti 169.000 kuna. A financirano je iz donacije Crvenog križa Bosne i Hercegovine i uz suradnju Hrvatskog crvenog križa kao jedno od tri dječja igrališta u potresom pogođenom području Sisačko-moslavačke županije. Slijedi pregled kratkih vijesti. Jasenovac za sada nema klasični dječji vrtić, već on djeluje kao ustrojbena jedinica predškole koja se vodi kao dio osnovne škole Jasenovac. No to će se svakako mijenjati jer Jasenovac bi uskoro trebao dobiti i jaslički program. Od Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade putem javnog poziva dobili smo sredstva za rekonstrukciju zgrade vrtića za jasličku skupinu i radovi su u tijeku. Od Središnjeg ureda za demografiju i mlade Jasenovac je za tu namjenu tako dobio 557.000 kuna. U sklopu projektnog dana Kutinsko reciklažno dvorište posjetili su učenici osnovne škole Zvonimira Franka. Bila je to prigoda da se učenici i njihovi nastavnici detaljnije upoznaju sa svime onime što se odlaže na njemu, a što doprinosi boljem gospodarenju otpadom. Kutinska osnovna škola Zvonimira Franka i ove godine održala projektni dan. Ove godine je tema projektnog dana osnovne škole Zvonimira Franka zaštita okoliša našega grada, te smo zbog toga učenike odlučili dovesti ovdje na reciklažno dvorište. Rekli smo da će naučiti više o odlaganju otpada i zaštiti okoliša. Mi se svi trudimo stvarno osvijestiti njima važnost recikliranja i važnost zaštite okoliša. U sklopu projektnog dana dio učenika od 5. do 8. razreda te Kutinske škole tako je posjetio gradsko reciklažno dvorište. Ovim putem zapravo htjeli smo direktno upoznati učenike, znači, sa reciklažnim dvorištem kao važnom građevinom zapravo u sustavu gospodarenja otpadom, kako bismo zapravo pridonijeli općenito da građani što više koriste samo reciklažno dvorište i odvojno predaju komunalni otpad. Učenicima i njihovim nastavnicima funkciju reciklažnog dvorišta i svega onoga što se na njemu može odložiti na djeci razumljiv način približila je Dubrovka Bačun, koja se cijeli svoj radni vijek bavila zaštitom okoliša. Svatko mora biti svjestan da sve što se proizvede u jednom trenutku postaje otpad i sad je samo pitanje kako ćemo s time gospodariti i što ćemo dalje s time učiniti. Dakle, mi možemo
to razvrstano sakupljate, evo to je početak, evo, obitelj, škola, ured, zatim imamo evo reciklažno dvorište, imamo zelene otoke ovdje, imamo da dolazi poduzeće po otpad, ali onda opet treba se pitati a što dalje s time. Odgovore na sva ta pitanja učenici su mogli dobiti prilikom posjeta reciklažnom dvorištu u Kutini. Kako se doznalo tom prigodom, i sami građani Kutine sve više vole koristiti reciklažno dvorište, o čemu svjedoče i brojke. Za 2021. je prikupljeno 351 tonu odvojenog komunalnog otpada. Znači, ovom suradnjom sa osnovnom školom želimo potaknuti edukaciju učenika i stanovništva, znači na temu recikliranja, ponovne uporabe i smanjenje odlaganja miješanog komunalnog otpada na odlagalištu. Kako se moglo čuti za obilaska, učenici su ponešto znali o samom reciklažnom dvorištu, no naučili su i nešto novo. Što si ti ovdje na reciklažnom dvorištu naučila? Pa kak se reciklira otpad, kak... Može staklo, mora se odvojiti u dvije skupine ravno i staklenke, ne smije ići zajedno. I žarulje možda dugačke, one okrugle i izdužene. Odvoje se isto različita, zato što imaju različita stakla. Što si ti naučila? Pa kako da razlažemo otpad. Da ih ne bacamo u neke jarke ili nešto stane blizu kuće, nego da lijepo to razgradi se. Učenici su na kraju bili zadovoljni onime što su doznali o gospodarenju otpadom te o reciklažnom dvorištu. Zaključili su kako ih ovakvi projektni dani uče i podsjećaju da svakodnevno i u svakom trenutku trebaju voditi brigu o okolišu i našoj planeti. Prošlo je gotovo godinu dana od kako je vlast u gradu Zagrebu preuzela koalicija između platforme Možemo i SDP-a. Problema je mnogo, od zbrinjavanja otpada, restrukturiranja Zagrebačkog holdinga pa do opskrbe plinom. Svoj stav u proteklih 11 mjeseci u Hrvatskoj metropoli iznijela i Zagrebačka organizacija HSLS-a. Zagrebački HSLS uvelike je razočaran načinom na koji gradom Zagrebom upravlja koalicija Možemo i SDP-a, prvenstveno stoga jer se obećavalo jako puno, a ispunilo jako malo. Orijentacija je uglavnom bilo na svjetonazorske teme i takozvane zelene politike, ali nažalost i tu se podbacilo. Evo, nismo nažalost doživjeli u godinu dana da vidimo strategiju upravljanja otpadom u gradu Zagrebu, koja je bila glava okosnica zapravo njihove platforme. Do danas, nakon godinu dana, mi nemamo rješenje odlagalište Jakuševac, koji mislim da je problem broj 1 i gospodarenje otpadom u gradu Zagrebu. Osim problema s otpadom, gorući je problem i restrukturiranje Zagrebačkog holdinga. Tu smo bili isto zapravo svjedoci nebrojenog lutanja i problema u Zagrebačkom holdingu, što je na kraju i rezultiralo na kraju ove godine sa minusom od 794 miliona kuna. Istina, moramo priznati da nije sve zapravo krivac aktualni gradonačelnik i gradska uprava. Ima tu jako puno grijeha bivše uprave i bivše gradonačelnika, ali nažalost nesnalaženje upravljanje, nedobro kadrovsko kadroviranje je prouzročilo onih danjih 300-400 miliona kuna štete Zagrebačkom holdingu, a nećemo zaboraviti da indirektno i samim Zagrepčanima, jer sutra ćemo mi morati platiti nažalost povećane račune ovakvog načina upravljanja gradu Zagrebu. Gradsko poduzeće Plinara Opskrba posluje s velikim gubicima i traži se rješenje za nju. Razmatra se njezina prodaja, ali zajedno s poduzećem Gradska Plinara Zagreb, koja pak posluje u plusu. To će najviše zavisiti od stanja na tržištu, da li je neko spreman preuzeti samo onaj dio tvrtke koji je u gubitku, ili će se zapravo, jel neko hoće uzeti u kompletu, jel nemamo zaboraviti da jedna tvrtka bez drugih se nadopunjuju i da onaj novi vlasnik hoće imati cijelu kontrolu tog plinskog biznisa pod svojom rukom, ali morat će i grad ostaviti jedan dio komponente gdje može utjecati sutra već na cijenu plina u gradu Zagrebu, da bi bile zaštićene i nekakve zapravo socijalne kategorije u gradu Zagrebu građana ili gradske tvrtke. Ovo je nažalost posljedica i kretanja na svjetskom
tržištu, ali i rada nove uprave Zagrebačkog holdinga koje se nije snašla u tim uvjetima. Prema Klasićevom mišljenju, nova gradska vlast učinila je neke dobre stvari za grad. Pa dobri projekti su evo ga i ovo uključivanje građana u zapravo odlučivanje, samo im fale provedbeni dokumenti jer će ovo ostati mrtvo slovo na papiru. S druge strane vidimo, pozdravljamo ovu takozvane zelene tranzicije što se tiče korištenja solarne energije, ali to su zapravo sve sekundarni problemi na odnosu one glavne. A još jedan od tih glavnih problema je i gospodarenje otpadom. Da ova naplata sa vrećicama koje je zapravo dobro zamišljenje, ali već smo imali jedan sustav koji je relativno uhodan sa kantama koji se treba unaprijediti, može smanjiti broj kanti, pa takav isti sistem upotrebljava i Pariz i Francuska, trebalo ih je možda čipirati u odnosu na ovo sa vrećicama. Ovo će dovesti definitivno do poskupljenja cijene odluka odvoza smeća. Klasić je naglasio da postoje problemi u upravljanju podružnicama holdinga, odnosno u kadroviranju, koje je prouzročilo zastoj u obavljanju svih komunalnih djelatnosti. U gradovima i općinama Bjelovarsko-bilogorske županije ovih je dana raspisan niz javnih poziva putem kojih poljoprivrednici mogu ostvariti sredstva za razne mjere. U općini Berek, primjerice, naglasak je stavljen na osiguranje usjeva. Zbog poskupljenja repromaterijala i plavog dizela, poljoprivrednici su u sve većim problemima. Nadaju se kako će i otkupne cijene također rasti. No u ova nestabilna vremena teško je prognozirati tako daleko unaprijed. Pomoć je poljoprivrednicima potrebna, a svjesne su toga i jedinice lokalne samouprave koje provode niz javnih natječaja za potpore u poljoprivredi. Primjerice, u općini Berek poljoprivrednike će pomoći sufinanciranjem premije osiguranja. Mi kao i svake godine ovoga osiguranja poljoprivrednih usjeva, to je pod broj 1 ovoga, ima dosta tih koji jesu. Neko misli, ako mi i te puteve uređujemo, šta je to? A to je već jedna velika stvar da ti naši poljoprivrednici ovoga mogu da ti svoji površina ovoga, taj dio ovoga i koliko najviše možemo u tom dijelu. Kao i u brojnim drugim općinama, tako i u Bereku, poljoprivredne proizvođače pomažu zakupom državnog poljoprivrednog zemljišta. Naši poljoprivrednici već dugi niz godina u posjedu su uglavnom te zemlje, ovoga, a zemlje uvijek malo, vi bi htjeli nešto više, međutim mi je koliko imamo da imamo, nemamo je više. Međutim, ima jedan veliki dio tog državnog zemljišta, nažalost, koji je zapušten, koji se pretvorio u šikare, neobradivo zemljište, tu su procedure velike. Za sad naši poljoprivrednici mogu biti sigurni, kojima je izašao ugovor, mi smo i produžili ovoga. Što se toga dijela tiče, vrlo brzo će biti do kraja godine natječaj za prodaju, za toga za zakup, ono koje je čisto zemljište, znači to je planirano u prodaju, a normalno doće vrlo brzo izmjene toga programa jer vjerojatno se mijenjale neke strukture čestica i to. Inače, prema programu raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske, na području općine Berek nalazi se 662,6 hektara tog zemljišta. U prodaju bi trebalo ići nešto više od 123 hektara, u zakup 539 hektara, a treba reći i kako maksimalna površina za zakup iznosi 100 hektara. Salon mladih, najveća, najdugovječnija i najrespektabilnija izložbena manifestacija vizualnih umjetnika do 35 godina, ponovno je zasjela u punome sjaju. I ove godine možete ju posjetiti u Hrvatskom društvu likovnih umjetnika. Prepoznavši potrebu za predstavljanjem i zastupanjem što šireg presjeka likovnog umjetničkog istraživanja i djelovanja umjetnika mlađe generacije, 36. Salon mladih izlazi izvan okvira svojeg tradicionalnog središta Meštrovićevog paviljona te se programski širi na još 5 lokacija. Centralna izložba 36. izdanja mladih u Meštrovićevu paviljonu posvećena je temi Paraziti prema kustoskom prijedlogu kolektiva Kuća. Razmišljajući o temi koju bi predložili za Salon mladih, razmišljali smo o nečemu što bi ulovilo vitalnost i nekako energiju u umjetničkom stvaranju, posebno u mlađoj generaciji umjetnika. I tu nam se otvorila tema Paraziti, koja je inspirirana knjigom Michela Seresa, francuskog filozofa, koji promišlja parazitizam kao opći sustav biološki, politički ili društveni.
I tu nam se zapravo otvorio cijeli niz asocijacija gdje je taj parazit kao nekakva sitna remetilačka snaga ima snagu transformirati sustave. Na ovogodišnjem Salonu mladih bit će predstavljeno 80 hrvatskih te 10 inozemnih umjetnika. Dio umjetnika odabran je preko otvorenog poziva kojeg je odabrao žiri, gdje smo i mi kao kolektiv kuća bili, a dio je na poziv. Također dio radova, što smo posebno sretni, je i posebno produciran za ovu izložbu. Dakle, to su mladi umjetnici s kojima smo imali priliku raditi još od prošle jeseni na produkciji novih radova. A uz to također je nekoliko pozvanih umjetnika i regionalnih, dakle i Slovenije i Srbije. Ovogodišnji Salon mladih, osim umjetničkog sadržaja u srcu izložbe, ima i popratni program. Jako smo sretni da imamo bogat popratni program koji se sastoji od razgovora s umjetnicima, radionica za djecu i odrasle, ali također i međunarodni program gdje smo pozvali razne kustose, goste iz organizacije iz Švicarske, Litve, Poljske, koji zapravo dolaze vidjeti izložbu i predstaviti svoje organizacije kao mjesto kreativne razmjene i transfera znanja. Dugoročan cilj i glavna zamisao Salona mladih je otvoriti vrata, dati nadu, samopouzdanje te pomagati mladim likovnim i vizualnim umjetnicima da krenu u daljni razvoj svoje umjetničke karijere. Uspješna komunikacija između roditelja i djeteta jedan je od važnih elemenata uspješnog roditeljstva. Temelj je dobrog odnosa i puno više od samoga razmjenjivanja informacija. No što učiniti kada dođe do problema u komunikaciji? Kako ispravno postupiti kada dijete ne želi prihvatiti ne, pojasnila je edukatorica za odgoj Iva Brčić. Ispravna komunikacija između roditelja i djeteta jedan je od važnih elemenata uspješnog roditeljstva. Temelj je dobrog odnosa i puno više od samog razmjenjivanja informacija. Riječ je o važnom segmentu odgoja koji uključuje razumijevanje osjećaja skrivenih iza tih informacija. No što učiniti kada dođe do problema? Kako ispravno postupiti kada dijete ne želi prihvatiti ne? U svakodnevnom životu mi ne jako često koristimo. Djeca dnevno čuju ne čak 400 puta, znači to je stvarno jedna ogromna količina i s vremenom se na njega oglušuju, uopće ga više ne doživljavaju i smatraju to jednom nebitnom riječi koja samo ih ometa u njihovom učenju, u igranju, u istraživanju. Ili s jedne strane počnu ponašati, odnosno ponavljati, ali onda možete vidjeti da oni zapravo riječ ne razumiju što konkretno znači. Ali pitate dijete, hoćeš jesti? Ne. Hoćeš se igrati? Ne. Znači sve je ne. Naprosto ne mogu shvatiti koja je važnost te riječi i koje je njezino značenje u danoj situaciji. Djetetu treba postupno i strpljivo obrazložiti značenje riječi ne, jer kroz zajedničku komunikaciju dijete gradi sliku svijeta. Razgovor može biti poticaj njegovu cjelokupnom razvoju. Iako su dobronamjerni, roditelji često u razgovoru s djecom moraliziraju, šalju dvosmislene poruke i zapovijedaju. Ne! Znači, prst gore, tako da dijete usmjeri pažnju na nas, jer ono će prije usmjeriti pažnju na nas nego na to što smo rekli. A to im obično dignuti prst znači, aha, ok, gledaj mamu, slušaj mamu, nešto važno ima za reći. I taj ne, kao što ste čuli, mora biti dosta onako čvrstog glasa i jasan, da dijete shvati, aha, mama misli ozbiljno. Znači nije ono, a ne, nemoj. To dijete tu znači, aha, mogu, ali ne moram. Važno je voditi računa o aktivnom slušanju bez prekidanja te dosljednosti. Vodite računa da ne koristite bez potrebe. Znači uvijek na pozitivan način dijete tu objasnite čemu što služi. Kauč je za sjedenje. I sjednite na njega, znači pokažite djetetu čemu što služi, a u nekim situacijama gdje vi nemate vremena objašnjavati, znači ne, mora biti kratko, jasno i strogo. Djeca su posebno osjetljiva na poruke i znakove koje dobiju od roditelja, a najviše tijekom ranog djetinjstva. Jedna od ključnih zadaća odraslih je pokazati djetetu uvažavanje i prihvaćanje na djetetu prepoznatljiv način. Djeci ne trebaju prijetnje, ultimatumi, nego podrška i ohrabrenje. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i prognozu vremena. Želim vam ugodnu večer.